Dobrodošli u novi Gyms for You u Zadru. Na adresi ulica Bana Josipa Jelačića 24 otvorili smo našu drugu poslovnicu u Zadru. Teretana se prostire na skoro 600 kvadrata i sastoji se od prizemlja i podrumskog dijela. Otvoreni smo od 0 do 24. U tijeku nam je promotivna akcija 2 mjeseca za 2 eura za sve nove članove uz ugovor 6 ili 12 mjeseci. Naša nova teretana opremljena je s najmodernijom TechnoGym opremom. Ovdje možete naći sve od kardio sprava, trenažera pa do sprava sa slobodnim utezima. Također i u sklopu ove teretane imamo više osobnih trenera koji su vam na raspolaganju u svakom momentu kada vama i zatreba. Također jedna od pogodnosti je prilikom svakog upisa imate mogućnost i prvog besplatnog treninga sa privatnim trenerima. Rad recepcije definiran je vremenom od 12 do 20 sati za sve upite, informacije, upise. Međutim, također upis može se izvršiti i putem online platformi Gyms for You aplikacije. Kako bi bilo lakše, također i na njima je dostupna promotivna akcija koja je trenutno u tijeku.